A veliko je pitanje hoće li federalni parlament dati podršku predloženom zakonu. Naime, nakon Saveza za bolju budućnost, izlazak iz parlamentarne većine u federaciji najavio je i HDZ BiH. Ta četvorka više ne postoji, jasno se moglo vidjeti na primjeru usvajanja nacrta zakona o federalnom budžetu za narednu godinu. Odnos naš sa HDZ-om i SBB-om u federaciji je, kao što znate, vrlo dinamičan i ja vjerujem da će on biti dinamičan i u buduće. S druge strane, iste optužbe i SDP upućuje na račun svojih nekadašnjih koalicijonih partnera SDA, koji je krive za raspad ove koalicije, jer HDZ-u i SBB-u nije bio omogućen ulazak u vladu federacije. Sasvim prirodno, jedini ozbiljan takmac u BiH u trenutku nam je SDA i njih nema drugo nego da ih pobjedimo.